Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Dobrodošli u emisiju Zdravi bili na mreži TV koju smo posvetili zdravlju. U današnjoj epizodi donosimo. O bolestima oka, posebno povišenom moćnom tlaku i glaukomu razgovaramo s Veljkom Rogošićem, oftalmologom i glaumatologom, pročelnikom moćne poliklinike KBC-a Split. Koliko je značenje poremećaja spavanja te kakav je utjecaj spavanja na zdravlje općenito, doznali smo na Splitskom medicinskom fakultetu. Glaukom je vodeći uzrok nepovratnog gubitka vida u svijetu, a oko 4,5 milijuna ljudi slijepo je zbog posljedica ove bolesti. Procjenjuje se da će do 2020. godine broj oboljelih narasti na 11 milijuna i 200 tisuća. Glaukom se, upravo zbog nedostatka simptoma i spore progresije, naziva i kradljivcem vida, pa 50% bolesnika u razvijenim zemljama ne zna da boluje od glaukoma, dok se taj broj u nerazvijenim zemljama kreće oko 90%. U Hrvatskoj je registrirano više od 10.000 ljudi koji boluju od glaukoma, a prema procjenama ovaj broj bi se mogao udvostručiti tijekom narednih 5 godina. O glaukomu te ostalim bolestima oka, kolegica Hana Konsa razgovarala je s Veljkom Rogošićem, oftalmologom i glaumatologom, pročelnikom moćne poliklinike KBC-a Split. Zdravi bili, dragi gledatelji. Nalazimo se u Kliničkom bolničkom centru Split, točnije na Firulama, u klinici za očne bolesti i razgovaramo s liječnikom Veljkom Rogošićem. Doktor Rogošić, dobar vam dan. Dobar dan i vam. Vi ste pročelnik poliklinike u klinici za očne bolesti, specijalist oftalmolog, subspecijalist glaukomatolog, jesam li sve rekla, ili i profesor na medicinskom fakultetu? Evo, ja sam u zvanju docenta, pred sam izbor za profesuru, ali ne mijenja ništa, titule jesu, ali obaveze su iste. Znači, nijedna titula vas ne oslobađa onoga što je prvotno zvanje, a to je da ste liječnik i da pomažete svojim pacijentima. Doktore Rogošić, kako ste stekli svoja stručna znanja? Pa to je normalni put. Ambicija mladića iz Splita koji je uvijek imao, evo, kao dijete sportaša, imao sam uvijek nekakve idole izvan sporta. Znači, kao da nisam autentični sin vlastitog oca, ali bili su mi idoli u principu ono doba liječnici koji su se poimenice znali kao zvijezde u ovome gradu. Nekad se zbilja, kad bi liječnik prolazio grad, on skidala kapa jer su se znali nabrojiti na prste. Danas je to nešto sasvim drukčije, međutim ljubav mi nije ništa manja i ne bi me promijenilo u razmišljanju da se vratim nazad. Što se tiče svog školovanja, normalno u Splitu sam došao 8-godišnju srednju školu, odsluženje vojske, odlazak u Rijeku, adaptacija na novi grad, međutim kasnije velika ljubav u taj grad, u ljude, pogotovo fakultet. Normalno, posle završetka, državni ispit, stažiranje, zamjene, znači sve ono što je trebalo i što smo prolazili svi nekako u mojoj generaciji, došlo je vrijeme postdiplomskih studija, ili isto ovo što se događa našim kolegama, da vrlo brzo, čekajući po završetku specijalizaciju ili neke bolje dane, upisuju postdiplomski studij. Ja sam živio primjer da se ništa nije promijenilo ni prije. Isto smo upisivali, radili na zamjenama, na hitnim, znači ovim pomoćima tokom ljeta i tako dalje. I specijalizacija koja je uslijedila jednostavno u ono doba, nisam je dobio kao odmah na početku vezano za KBC, bio sam vanjski, kasnije sam se zaposlio, prezadovoljan i uvijek ono me boli kad nekako viču kao na moju kuću na KBC da nešto ne valja, svaki put me još uvijek dira. Ova kuća mi je odgojila djecu, nahranila djecu, školovala djecu, prema tome jako puno simpatije imam prema ovoj ustanovi gdje radim. Evo, za one malobrojne gledatelje koji možda nisu povezali, kad kažete moj otac o kome se radi, radi se o proslavljenom plivaču i maratoncu, nažalost pokojnom Željku Rogošiću. Veliko je imenje. Koliko je otac bio ponosan na vas i na vaš studij medicine i sve skupa? Pa on je bio ponosan, apsolutno, to je veliki studij. Ja mislim da je svakom roditelju koji dijete dovede da uopće u poziciju da želi bilo šta studirati, a pogotovo je to medicinu koja je zahtjevna, teška i to je jedno zvanje, jedan poziv koji traži da ste student cijeli život, jer ja uvijek i svojim studentima govorim, meni se u životu ništa nije promijenilo. Kako sam učio, tako kontinuirano učim i dan danas.
Prema tome bio jako ponosan, s tim da na odlazak na fakultet mi je rekao samo nakon 5 godina nemoj postati pacijent, budi doktor. Tako da to uvijek pamtim i to uvijek govorim da odlazak na studij nije odricanje, to mora biti nagrada. To ljudi mladi moraju voliti, moraju se tu naći, a isto tako moraju te mlade dane proživiti ili se vratiti neće nekako. Doktore Rogošić, koje bolesti liječite? Pa, organizacija posla na našem odjelu nije privilegirana. Znači, ono što sam radio kao mladi liječnik na početku karijere, to je znači da smo liječili sve očne bolesti na našim općim ambulantama, koje su organizirane u jutarnjim i popodnevnim terminima. One su me usmjerile, zahvaljujući profesoru Bojiću, mome mentoru, de facto osobi koja mi je zaista nakočinski pomogla i gurala u karijeri i tražila od mene da radim, da slušam i tako dalje. Valjda sam dao dobar povratni odgovor na to je urodilo da sam ja u stvari se usmjerio na užu specijalizaciju vezanu za bolest vidnog živca i dijagnostika i liječenje, to je znači glaukom, kolorni vid, dijagnostika ili neurooftalmologija, to je moje područje. Na koje simptome bi naši gledatelji morali obratiti pažnju i krenuti k liječniku opće prakse kako bi došli do vas? Pa, teško pitanje, u principu pitanje na koje volim odgovarati bez obzira na svoju težinu i ozbiljnost, je to da u stvari ima puno bolesti, ne samo očnih, koji su asimptomatski sa strane pacijenta, prema tome, a mogu rezultirati velikim zdravstvenim problemima, pa tako i gubitkom vidne funkcije. Glaukom je još uvijek, kad rećemo glaukom, to je negdje 50-60 različitih dijagnoza, znači nema pridjeva, priloga koja vrst glaukoma, ali ako govorimo o laički glaukom, onda govorimo na onaj simplex, jednostavni glaukom, koji je 50% svih glaukoma, to je onaj najčešći, kojim pišemo, kojim govorimo i tako dalje, to je tihi kradljivac vida, koji u principu je dugo neprepoznat kod pacijenta. Vrlo često kada pacijent osjeti karakteristične slike gubitka vidnog polja ali, sa zamagljenim vidom, porastom tlaka, znači nekakvim glavoboljama, šta bi se to sve skupa prethodi, onda je u principu već dosta kasno. Nije ni nama drago otkriti takve pacijente koji su u jednim dijelom zapušteni, a nisu krivi. Međutim, na prosvjećenosti i edukaciji pacijenta se radi već dosta dugo, tako da unutar same procesa liječenja i otkrivanja ranog otkrivanja glaukoma su inkorporirani i pacijenti i ovakve emisije u principu da bi dali osvijestili populaciju da moraju poslije 40. obavezno doći na očni pregled, ali da na očnom pregledu, znači obično kad se traže prve naočale za čitanje, mi to zovemo čitulje, ali onda na takav način treba obavezno tražiti glaukom. Znači glaukom vi morate prepoznati kod pacijenta ili imati nekakvu sumnju ili imate anamnezu kod ljudi koji vam već govore, znate, meni je neka teta ili mama ili tata slabo vidjeli, kapali dugo kap, imali su glaukom ili su oslijepili, nažalost. Znači odmah morate biti lovac i tražiti te znakove glaukoma. Znači nakon 40. jedanput godišnje ili? Pa, standard je da idemo u 2 godine, obavezno 1 put. To je ukoliko nema nikakvih simptoma. Možemo li sada reći koji su to simptomi, inače poremeća vidnog polja, oka ili već tako kako, zbog kojih bi trebali doći? Je, mijenjalo se tokom vremena, znate, i to je onaj proces koji sam vam rekao malo prije da ja još uvijek učim. Jer ono što sam odgovarao svojim učiteljima kad su mene pitali vezano za definiciju glaukoma, onda to sigurno danas ne bi držalo vodu. Znači, ne možemo govoriti samo o povišenom tlaku, promjenama u vidnom polju, promjenama na glavi vidnog živca u obliku pepeljare, jer taj živac je bljeđi i ulupljen. Toga više nema. Danas tražimo glaukom i dijagnosticiramo ga na način da otkrijemo i do 5 do 6 godina prije nego što imamo ikakvi klinički znak. Znači, možemo naći vrijednost povišenu ili sniženu, a da smo na pragu nekakvog glaukoma. I radimo dijagnostiku obavezno i kod suspektnog glaukoma, znači kod takve populacije vidno polje i OCT, optičku koherentnu tomografiju, znači gdje možemo strukturne promjene otkriti 5 do 6 godina prije. Može li se vid spasiti ukoliko se dođe na vrijeme? Ako se dođe na vrijeme, bolest se može držati pod kontrolom. Ona ima i individualni znači isto znak, znači nije svakome isti tlak apsolutno prijeteći da određuje brzinu progresije bolesti, ali mi smo tu u mogućnosti da sa vidnim poljem i sa OCT-om koje opetujemo jeli, kroz godinu i zavisi od stupnju i stadiju glaukoma, u stvari možemo progresiju staviti pod kontrolu i reći taj tlak je apsolutno dobar za vas, možda za neku drugu osobu ne.
Znači, ponovit ćemo, nakon 40. svako 2 godine, imali, ne imali, ako imamo pogotovo onda simptome. Ljudi se često pitaju mogu li se oči potrošiti, znači ako previše čitamo, previše gledamo u ekrane, za sunce znamo, ali možete nas upozoriti. Pa znate, onda bi najveći intelektualci i ovoga svijeta i umjetnici u principu svi završili sljepoćom. Znači, oko je organ koji se ima pravo umoriti i kod velikih radnika može biti umornije. Ali to ne mora znači da kod kamenog klesara neće isto biti promjena teškog fizičkog rada, jel, gdje imamo baš i rožnicu koja je karakteristična za takav teški rad. Cijela izbrazdana, znači sa malim sitnim kamenčićima. Nisam shvatila, jel se oči mogu umoriti ili ne? Oči se mogu umoriti. Znači, isto ako neko radi 8 sati na nogama, noge imaju pravo biti umorne. Jel? Tako i osjećaj oka može biti, ali to ne mora znači da će se vidna funkcija izgubiti sa radom. Znači, mogu se umoriti, ali se ne mogu potrošiti. Tako je, oko može biti umorno. Što je najbolje za odmoriti oko? Za odmoriti oko? A moramo raditi apsolutno dalje, da. Apsolutno. Znači ovako, postoje preporuke koje su nekad više ovako akademsko značaja zato što su teško provedive u svakodnevnom radu. Ako se kaže da smo se mi u stvari evoluirali da gledamo sa poda i da gledamo panoramski, jer smo se uzdigli, je li, tako se mijenjala i ta percepcija i vidna funkcija, pa smo i samo tog centralnog vida na taj periferni došli, nam se kompjuter i rad na sredinu i na blizinu znatno u stvari evolucijski vratio nazad. Šta vi gledate na kompjuteru, samo onaj zadnji dio, je li, koji ukucavate ili iščitavate, i to vas u stvari vraća na način kao kokoška traži zrno po dvorištu. Je li? I to znatno umara i to izaziva takozvane astenopske smetnje. Postoje ljudi koji rade po 8 sati na terminalima i prvo svjetlo kao takvo, danas su ti ekrani znatno bolji, izazivaju takve smetnje. Tako da bitna je ta radna higijena, znači dobra rasvjeta, dobro ako se radi na računalu, dobro je i odmori, znači panoramski gledat, malo gledat u daljinu koliko se to može. A druga stvar što takav rad ima i ergonomske, znači smetnje samog položaja, jel' vratna kralježnica, položaj ruku, ramena. Znači to su sve stvari koje imaju reperkusije, možda ne gubitka vida, ali mogu imati na lošiju cirkulaciju gdje možemo imati osjećaj lošijeg vida momentalno. Vi ste pročelnik očne poliklinike. Koliko je to zahtjevno i koje sve zadatke obavljate kao pročelnik? Pa, organizacijski, znači, naša klinika je dobro ustrojena, odnos između mlađih i starih kolega, znači, dobro je posložen, znači, svak zna svoje, tako da nekakvi automatizmom i nekakvom spontanošću se stvari odvijaju dobro. No, sigurno postoji mogućnosti uvijek za razvoj, za bolje i tako dalje. Ono što je nama najveća karika da je grad narastao, da je bolnica u gabaritima ostala mala de facto za ovaj grad i da jednostavno mi ne možemo stvoriti percepciju opće grada i kad radimo dobro da je nešto uredno, jer vam dođe 50 ljudi na jedna te ista vrat. Mi nemamo mogućnost raširiti i stvoriti opći dojam da je nešto urednije. Ali s druge strane vrata, svi kad dođu onda vide da se radi ozbiljna medicina, da se svakome pristupa sasvim pristojno i dobro. I mislim da tu uz veliki broj obrtaja, a zaista puno ljudi prolazi i tako dalje, ne samo Split, nego nama i ljeti dolazi veliki dio turista, dolaze ljudi iz susjedne države, znači cijela Dalmatinska Zagora, to je skoro Alpare kao Zagreb. Zagreb ima 4 KBC-a, mi smo jedan. A naš dio posla po liječniku je puno veći nego što je u Zagrebu. Tako da ne možemo stvoriti dojam ljepšeg rada, ali dobrog, onog kvalitetnog koje dajemo našim pacijentima, ne trebamo se sramiti, to je sigurno. Na koji način vi osobno, a i vaše kolege, pratite najnovija dostignuća i svoje specijalizacije? Pa uči se i u hodu, znači radeći, iščitavanje literature, kongresi, predavanja, znači iz onog pasivnog prelazite u aktivno. Sad na ovaj način kad ste dobili te titule, ono što sam vam rekao, onda u principu nije nešto što vas pošteđuje, nego u stvari nešto što vas aktivira. Da iščitavate tekstove, da educirate, da evo, mlađi kolege polažu ispite, ali, znači morate se pokazati, a morate imati znanje koje će u stvari biti nadopuna onima koji vama očekuju rješenje. To su i pacijenti, to su složeni slučajevi, to su mlađe kolege, znači to ide na nekakav takav način. A druga stvar, danas internetski zaista se puno brže može učiti i na jedan način puno biti pametniji, ajmo reći, u kraćem vremenu nego što je to bilo davno prije. Pruža li vam bolnica, vama osobno, dovoljno dobru logistiku da iskažete sva svoja stručna znanja? Ja uvijek imam pozitivan stav, ali pitanje kako pričam o obitelji, tako isto pričam i o
bolnici. Znači uvijek je postaviti pitanje je li može bolje. Uvijek može bolje. Možete raditi na djeci, možete raditi na braku, možete raditi na svome zdravlju. A tako i bolnice, to je 3200 duša sa različitim ambicijama, sa različitim problemima i životnim koji dolaze ovdje. A svi imamo jednu obavezu, to je u stvari biti odlični, napraviti dobru karijeru i svaka moja greška ima reperkusije na moju obitelj. Znači pokušati proći pošteno kroz taj život i bolnici jedan dio vratiti. Uvijek moramo, znači, bolnica daje, ona vam ne može uvijek davati maksimalno, ali postoje dani i postoje mandati i uprave koje su se izredale, koje su imale teže godine, lakše godine, ili bolje, lošije mandate. Tako i klinika, ima uvijek u milosti, neka ste više, neka ste manje, prioriteti se određuju. A tako i individualci. Jeste li zadovoljni s dijagnostikom? Dakle, imate li svu onu aparaturu koju želite? Što se tiče nas, mi imamo samo jedan problem, što puno radimo i nama stradaju aparati od rada. Znači, zastara nam može doći prije nego oni 10 godina po službenoj. Znači, nekakvoj procjeni kad se smatra da više nije niko dužan i proširiti i nuditi vam servisnu mrežu za aparate. Nama su opterećenja maksimalna, aparati, što smo sretni, zastarijevaju radom, jel'i? Ali mi ovdje što se tiče ove patologije, znači glaukoma, ali što se tiče i kod drugih kolega što rade na drugim ovim našim ambulantama, apsolutno imamo sve. Aparate koje vidite ovdje, možete ih vidjeti i u Gracu, i u Beču, i u Torinu, i u Cirihu, isto. Nisu svi pregledi naravno jednaki, ali evo da steknemo neki dojam. Koliko vi pacijenata pregledate dnevno, tjedno ili mjesečno? Koji podatak? Znate, brojke su velike. Ja uvijek kažem, u Hrvatskoj se voli politizirati sa zdravstvenim priča sa reformama. Ja sam rekao da nikad nisam čuo ni R od reforme od bilo kojeg ministra, na način što bi svaka reforma, koliko bila pametna, pala, da kolege ne rade duplo. Znači, ja sam reforma. Moj trud, moj trošak zdravlja i snage i stvari ono što spašava hrvatsko zdravstvo. Ne ja kao ja sebe stavljam na zadnje, ali smatram na svih 3200 ljudi koji rade ovdje ili diljem Hrvatske, a zdravstveni su radnici, oni rade duplo. Znači, nema osobe koja radi u zdravstvu, a da stavlja crtice i da reče sad sam ispunio svoje i sad se mogu posvetiti drugim stvarima. Norme se prebačuju 100%. Mi imamo, znači, ogromnu, znači, jednodnevnu kirurgiju, to je 20 ljudi, ulazi i izlazi, za ručak su kući. Radimo kompletan, znači, program oftalmološke kirurgije, imamo kompletnu dijagnostiku za svaku patologiju oka. Imamo, znači, dvije refrakcijske ambulante i za kontrolu, to je možda percepcija malo ljudi veća da je nered, ali nažalost na jednu ambulantu takvog tipa gdje nam dolaze te mi zovemo nečiste stvari, je li se ne može stvoriti bolje, je li tu prostora drugčije nema, ali u principu mislim da jako možemo biti zadovoljni i ponosni, publikacije naše klinike u stvari dokazuju da se ovim aparatima nam mogu u suvremenim časopisima izlaziti sve naše zapažanja i znanstvena ova proučavanja, što dokazuje da smo dobri. Doktore Rogošić, što bi preporučili roditeljima kod očuvanja vida njihove djece? Eto, to se vraćamo na ono u stvari pitanje koje je bilo prije. Jedan dio, znači, koji obavezno treba doći, to je da naši pedijatri dobro znaju i da u mlađoj uzrasti obavezno predškolaca treba učiniti jedan oftalmološki pregled, znači pregled vidne oštrine. Vrlo često se dogodi da djeca razviju slabovidnost, znači imamo i regionalni centar, referentni centar u Zagrebu, u bolnici Sveti Duh, koji se bavi samo slabovidnošću, ambliopijom. Znači, to je veliki problem, jer imate vremena vrlo jednostavnim načinom liječenja i prepoznavanja u stvari djetetu razviti jedno i drugo oko podjednako. Znači, na takav način koji se roditeljima čini da nije ništa u ovom vremenu, danas, sutra u stvari djete je hendikepirano u odabiru zanimanja i svi ostalo kreativnosti, znači svoje, da dođe do izražaja kao osoba 100%. A druga stvar što dijete i ta dječja patologija nije pošteđena ni ove patologije koja vrlo često i češće se javlja u populaciji starije. Znači, djeca mogu imati kataraktu, mogu imati glaukom i sve ove ostale ozbiljne bolesti. Prema tome, poseban osvrt, i zato sam odmah i rekao na početku, lijepo je voditi o nama starima, ali uvijek moramo znati da o djeci moramo ovo posebno skrbiti i da su uvijek u svakoj bolnici pedijatrijski odjeli, nažalost, najveći. Tako da ta skrb uvijek bi možda
i to govorim studentima, uvijek danas ste studenti, sutra ste i doktori i roditelji, morate posebno skrbiti o djeci. Vi ste i profesor na medicinskom fakultetu, imate svoje studente. Kakve su nam nove generacije? Možemo biti mirni. Tu djecu treba voliti, treba ih zadržati. Mislim da im se nudi nešto što u budućnosti možda će nama biti kao strah, hoćemo li, nećemo li dobiti. Mislim, ljudi su uvijek odlazili. Uvijek će biti oni koji su možda više ambiciozni, pa će odlaziti u velike centre, neki će se vratiti, neki neće. Neki će nam dobro vraćati iz daljine, kao što imamo puno poznatih naših. Prema tome, ne treba se bojati odlaska mladih ljudi vani, treba stvarati dobre uvjete, treba stvarati dugoročne. Ja kažem, naše studente nije samo naučiti, dati im knjigu i predavanje, položiti ispit, njih treba odgajati. Prvenstveno treba stvoriti jednu simpatiju, jedan osjećaj obaveze prema vraćanju, znači ovome gradu, a druga stvar, i mene je vodila ambicija da bi išao vani i bio sam, ali isto što sam stari, mijenjam se. Znači, taj osjećaj uspjeha i veselja u vlastitom gradu i uživanja u karijeri možda košta malo više zdravlja, ali u principu nema novaca za to. Doktor Rogošić, koja je vaša poruka gledateljima? Poruka, znači stavit ćemo kratko uzlazni, moglo bi biti puno, ali volio bi sažeti sve u jednu stvari. Briga o zdravlju je generalno briga i o očima. Znači, općenito, to je jedan stav u životu koji može imati fluktuaciju. Jesi imamo mladost, jesmo na Coca-Coli, nismo na Coca-Coli, na hamburgeru, vamo tamo. Znači, isto tako, na takav način stvaramo i u starije dane, svjesni smo svojih prolaska vremena. Znači, imamo jedan drugi ovi stav generalno prema zdravlju, prema sebi, prema obavezama, da budemo zdravi zbog drugih. A i to je jedan vid obaveze koji vas tjera da u stvari budete zdravi. Znači, sve ono što se događa u smislu kroničnih nezaraznih bolesti koje su prijeteće po zdravlju, vrlo često se događaju da imaju reperkusije na vid. Tu spada šećerna bolest, pa reperkusije, znači, u obliku retinopatije, pa imate hipertenziju, jeli, poremeće cirkulaciju u glavi vidnog živca, pa tu je glaukom. Znači, iza 40. kad se dolaze po načelu, ako se može jednostavno potrošiti po pola sata, sat vremena da se zabere dobar okvir, možda onda i potražiti drugo mišljenje, pa se potroši još pola sata negdje na pregled, jeli, što je u zapadu normalna, i smatra se obavezom. Jeli. I na takav način ćete u stvari sačuvati onu drugu polovinu na koju ja ne mogu utjecati. Moje znanje i aparatura koju vam mogu dati u okviru određenog vremena, nekad više, nekad manje, onda u stvari jedan dio je na edukaciji i samo interesa pacijenta za vlastito stanje. Bilo to preventiva ili kad imate dijagnozu pa se morate održati u kroničnoj bolesti, onda u principu ja već svoje pacijente godinama liječim, prema tome ne samo da znam njihovo stanje očiju, nego znam stanje općenito i u organizmu, znači cijelom, znam obiteljsku situaciju. Znači, na taj način se suradnjom, edukacijom može puno napraviti preventivnim pregledima. Doktor Rogošić, hvala vam lijepa na razgovoru. Hvala vama. Moderni ljudi su sve češćim žrtvama nesanice. Koliko je značenje poremećaja spavanja, te kakav je utjecaj spavanja na zdravlje općenito, doznali smo na Splitskom medicinskom fakultetu u sklopu radionice Medicina spavanja, koja je dijelom IPA interregionalnog programa. Po novijoj međunarodnoj klasifikaciji registrirana su 82 poremećaja spavanja, kaže to profesor dr. Zoran Đogaš, dekan Medicinskog fakulteta u Splitu. Za neke dobro je poznat uzrok, za neke baš i nije. Recimo insomnija ili nesanica, ona je jako proširena u populaciji, ali dobar broj ljudi zapravo ne zna što je uzrok njihove insomnije, nisu dobro dijagnosticirani i nažalost veliki broj tih ljudi nije dobro liječen. Jedan od poremećaja spavanja je takozvana apneja ili prestanak disanja u snu, kojom se bavi sve više somnologa diljem svijeta. Glavna je to problematika kojom se bave stručnjaci u Splitskom centru za medicinu spavanja. Ti ljudi recimo imaju prekide disanja za vrijeme spavanja za koje uopće nisu svjesni da postoje. Oni spavaju recimo 8 sati, ali nakon toga nisu odmorni, osjećaju se umorno, pospano, boli glava ujutro, razdražljivi su, po danu im se jako spava, za volanom im se spava i to je ozbiljan zdravstveni problem. Prestanak disanja u snu povezan je s najznačajnijim javnozdravstvenim problemima današnjice. Hipertenzija, dijabetes mellitus, dakle kardiovaskularne bolesti i metaboličke bolesti koje su danas glavni problem uopće u populaciji.
a u novije vrijeme još apnea tijekom spavanja se povezuje i s rakom. Moždani ili srčani udar, depresija, smanjenje kognitivnih sposobnosti, pospanost za volanom, sve su to posljedice poremećaja spavanja. Koliko ovom problemu treba ozbiljno pristupiti, kazuje i najnovija direktiva Vijeća Europske unije, po kojoj su sve članice Unije usvojile zakone prema kojima su izrađeni pravilnici za neizdavanje vozačkih dozvola osobama koje pate od prestanka disanja u snu. Samo u Americi svako 2 sekunde pospanost za volanom kao posljedica ovog poremećaja prouzroči prometnu nesreću. Ali mi smo još uvijek negdje na vrhu sante leda, dakle mi ogromnu većinu naših pacijenata ne prepoznajemo, ne dijagnosticiramo i ne liječimo. Sve veći problem današnjice je deprivacija ili nedovoljno sna, što može također dovesti do brojnih poremećaja. Zaprepašujuće smo u zadnjih nekoliko godina dobri ili napravili nekoliko iskoraka koje nismo mogli očekivati. Ovaj naš centar u Splitu je prepoznat svugdje u Europi. Ovaj model naš simbioze, bolnice i fakulteta usvajaju i drugi. Mi smo sad urednici Europskog udžbenika iz medicine spavanja, dakle to je velika stvar. Koliko je kome potrebno dnevno sna ovisi o svakoj osobi ponaosobno. To je individualno. I ono što ja više znam o tome, ja sve manje sam uvjerljiv kad me ljudi nešto pitaju određeno, koliko meni treba spavanje. Ne znam, to zaista treba vidjeti. Treba procijeniti kako vi funkcionirate tijekom dana, kako vi obavljate svoje zadaće, na kojoj razini vi možete funkcionirati tijekom dana. I po tome zapravo indirektno zaključivati koliko je vama spavanje optimalno. I dok sami moramo pronaći dobar omjer između kvalitetnog vremena koje ćemo provesti u snu i budnog stanja, ono što nam na tom putu može pomoći je edukacija, odnosno informiranje. Prva stvar je prosvjećivanje. Moramo malo više o tome govoriti. Postoje čitav niz mjera koje se daju poduzeti da bi higijena, tako to zovemo, spavanja bila bolja. Zato će i ova radionica poslužiti kao edukacija ne samo liječnika, već i opće populacije. Znanja koja su stečena u Centru za medicinu spavanja u Splitu, kolege će prenijeti liječnicima u Mostaru, gdje još uvijek ne postoji adekvatna zdravstvena skrb iz ovog područja. Poštovani gledatelji, hvala vam što ste bili s nama u još jednoj emisiji Zdravi bili. Nadamo se da smo vas informirali o najvažnijim stvari na svijetu, zdravlju. Ukoliko ste nešto propustili, možete potražiti na našim web stranicama www.mreza.tv, a emisiju možete još jednom pogledati i u našoj videoteci. Pitanja, prijedloge i kritike slobodno nam uputite na našu e-mail adresu split@mreza.tv. Do idućeg susreta, zdravi bili i ostanite naravno uz program Mreže TV.